U intervjuu za Nacional politički tajnik SDP-a Saša Đujić izjavio je da je svatko tko je otišao iz SDP-a to učinio tek nakon što je izgubio neku funkciju ili političku poziciju. Moram priznati da je to vrlo zanimljiva teorija, ali postoji jedan mali problem. Ta teorija pretpostavlja da je baš svaki bivši član SDP-a imao isti motiv. Da nitko nije otišao zbog načina vođenja stranke, zbog međuljudskih odnosa, zbog gušenja unutarstranačke demokracije, ili jednostavno zato što se više nije slagao s politikom koju SDP vodi. Svi su dakle otišli zbog fotelje. Ako je to doista službeno objašnjenje za svaki odlazak, onda se nameće jedno sasvim logično pitanje. Kako to da SDP već godinama gubi članove, a pritom gotovo nikada ne govori o vlastitoj odgovornosti? Jer nije ovo prvi odlazak, nije drugi, nije treći. Godinama gledamo kako iz SDP-a odlaze gradski vijećnici, predsjednici organizacija, saborski zastupnici i ljudi koji su desetljećima gradili tu stranku. I nakon svakog odlaska slušamo gotovo istu priču. Problem nije u nama, problem je u onome koji je otišao. Ako vam jedan čovjek kaže da nešto nije u redu, možda je problem u njemu. Ako vam to kaže 10 ljudi, možda bi ipak trebali zastati i zapitati se, postoji li nešto što biste trebali promijeniti. Jer ozbiljne političke stranke nakon svakog većeg odlaska rade analizu. Pitaju se što nije funkcioniralo, gdje su pogriješile, što mogu napraviti bolje. Kod SDP-a se, čini se, analiza završava u jednoj jedinoj rečenici. Otišao je jer nije dobio funkciju. To je vrlo praktično objašnjenje. Ako je uvijek netko drugi kriv, onda se nikada ne morate mijenjati. Ali politika nije psihološka terapija u kojoj sami sebe uvjeravate da ste uvijek u pravu. Politika je rezultat, a rezultat vidimo već godinama. Članovi odlaze, organizacije se osipaju, povjerenje birača teško se vraća. I unatoč svemu tome, poruka vodstva ostaje ista. Problem nije u nama. Možda upravo u toj rečenici leži najveći problem SDP-a. Jer ni jedna politička organizacija ne može napredovati ako nije spremna priznati da ponekad i sama griješi. A dok god je svaki bivši član automatski proglašen razočaranim lovcem na fotelje, teško je očekivati da će se išta suštinski promijeniti. A bez stvarnih promjena nastavit će se mijenjati samo jedno, popis ljudi koji iz SDP-a odlaze. Toliko za danas. Ako vam se sviđa ovaj sadržaj, zapratite RIP Politiku na društvenim mrežama, poveznice su u opisu ovog videa. Do idućeg puta, do slušanja.